kako smanjiti siromaštvo djece u Crnoj Gori. Važna poruka mora da bude da ne smijemo smanjivati budžetska izdvajanja za socijalnu i dječju zaštitu. Naprotiv, mislim da će biti potreba za povećanje tih sredstava, jer jedan značajan broj porodica je ostao bez posla, odnosno smanjeni su im prihodi usled negativnih posljedica pandemije COVID-19. Zato je neophodno raditi na daljoj reformi sistema socijalne i dječje zaštite, da stvaramo uslove za povećanje materijalnih davanja kao što su dječji dodatak, naknada po osnovu rođenja djece i druga davanja, ali s druge strane moramo raditi i na unapređenju usluga socijalne i dječje zaštite kako bi one bile dostupne svakom korisniku djetetu pod jednakim uslovima bez obzira u kojoj sredini živi i kako bi se obezbijedilo da njihovo trajanje bude u kontinuitetu.